Prigodom svoje 24. obljetnice Hrvatsko slovo posthumno je uručilo nagradu Hrvatske kulturne zaklade Ljubica Štefan generalu Slobodanu Praljku za iznimne zasluge na području historiografije. General Praljak organizirao je prikupljanje, arhivističku obradbu i objavljivanje na mrežnim stranicama, veliku količinu gradiva bitnog za istraživanje suvremene hrvatske povijesti. Taj posao nisu obavile hrvatske državne institucije koje su za to nadležne i koje su plaćane. I u nedostatku te građe ranije, dakle to je bio otvoren prostor da se krivotvori cjelokupna hrvatska povijest u faktografskom smislu, ali i u interpretativnom smislu, naročito ona od početka 90-ih pa nadalje. Tako da je, rekao bih, general Praljak na području historiografije zadužio, duboko zadužio hrvatsku budućnost. Radi se o gradivu iz hrvatskih, bosansko-hercegovačkih, srbijanskih i različitih izvora, koje obuhvaća političko i vojno, kulturno, društveno i slično područje. U vrijednom arhivu, osim pisanih dokumenata, nalaze se i razna foto i video svjedočanstva, koja svakako mogu poslužiti za dokumentarne igrane filmove, te na taj način doprinijeti pravoj povijesnoj istini. Jedan je doprinos hrvatskoj historiografiji golem, velik. Još mi nismo svjesni koliko je on napravio istražujući u svoju obranu, ali i za Hrvatsku čitavu, mislim na domovinu Hrvatsku, mislim na Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku. Hrvatsko slovo i Hrvatska kulturna zaklada dodijelili su i nagradu Dubravko Horvatić za najbolje prozno i poetsko djelo, objavljeno tijekom protekle godine. Izbor je bio dosta težak, budući da je povjerenstvo moralo odlučivati među različitim vrhunskim djelima. Nagrade za najbolje prozno djelo otišle su trima autorima. Prvu nagradu je dobio Denis Peričić, dakle jedan vrlo afirmirani književnik srednjeg naraštaja iz Varaždina. Drugu nagradu pokojna profesorica Buljan, evo, prije 3 tjedna je umrla, nije dočekala. I treću, Božidar Perharić, jedan od najstarijih hrvatskih književnika. Dodajmo još kako su pjesničke nagrade dodijeljene Božidaru Bezinčaku, Srećku Marijanoviću i Dejanu Slaviću.